Bile smo na gradskom stadionu u Sisku, gdje je svečano otvorena nova atletska staza i nakon više od 60 godina Sisak je dobio dugo očekivanu stazu vrijednu 3,5 milijuna kuna. Na novi asfalt postavljen je gumeni sloj, a utjecat će na revitalizaciju i popularizaciju atletike u Sisku, atletskog kluba Sisak i ostalih sportaša koji treniraju na gradskom stadionu Sisak. Projekt je napravljen prema standardima Europske atletske komisije i Hrvatskog atletskog saveza. Staza ima 6 traka za trčanje, bacalište za kuglu, skakalište za vis, zaletište za koplje, zaletište za troskok i skok u dalj, bacalište za disk i kladivo, zaletište s doskočištem za motku i napravljena je prema svim pravilima kojim stječe međunarodni IAAF certifikat, što znači da će se u Sisku moći održavati i najzahtjevnija atletska natjecanja. Nakon prestižne nagrade koju je grad Sisak dobio prošle godine kao europski grad sporta, ovo ulaganje i nova atletska staza odlično se uklapaju u sportsku sliku Siska.